Pozdrav svima, nastavljamo priču o limesima, ovaj put, ako sam i obećao, limesi sa trigonometrijskim funkcijama. E sad, ovdje nastaje jedna dodatna problematika, jer za rješavanje ovakvih limesa neophodno je znanje trigonometrijskih funkcija, trigonometrijskih transformacija. Ovo je tablični limes, sinus x kroz x kad x teži 0, i njegovo rješenje je 1. Njegovo rješenje 1, to je tako jednostavno, što bi se reklo. E sad, da bismo rješavali sve slične limese sa trigonometrijskim izrazima, neophodno je da bar znamo neke trigonometrijske formule, kao što su sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x je 1, zatim kosinus na kvadrat x minus sinus na kvadrat x je kosinus 2x, 2 puta sinus x puta kosinus x je sinus 2x. Osim toga, treba još da se zna da je tangens x je sinus x kroz kosinus x, odnosno kotangens x je kosinus x kroz sinus x. Treba još da se znaju neke vrijednosti uglova, recimo sinus od 0 je 0, a kosinus od 0 je 1. Idemo dalje, sinus od pi pola je 1, a kosinus od pi pola je 0. Evo, za sad toliko, pa ćemo da vidimo u sljedećim primjerima što nam bude trebalo. Ja ću ovdje sa strane da napišem. Dakle, ovo je takozvani tablični limes i svi trigonometrijski limesi sa trigonometrijskim funkcijama se svode na ovaj limes. Navest ćemo primjer. Recimo, limes x teži 0, ovdje imamo sinus x. Stavit ćemo sinus 4x kroz x. Sada brate pažnju. Unutar sinusa s gornje strane crte imamo 4x. Sve bi bilo divno i krasno da i ovdje imamo 4x ispod razlomačke crte. Pa zato ćemo staviti. Evo, vještački, što bi se reklo, stavit ćemo ovdje četvorku. To je 4x, odnosno 4 puta x. Ali koliko smo stavili dole, moramo toliko i gore, jel? Jer 4 kroz 4 je 1, dakle da se ništa ne bi promijenilo, moramo i sa gornje i sa donje strane crte da imamo isti izraz. E sad, po pravilu limesa, konstanta se može izvući ispred znaka limesa. Drugim riječima, četvorka može da je ispred limesa. Pa bi to u tom slučaju bilo. Jeste jednako. 4 puta limes x teži 0. Ovdje ćemo imati sinus od 4x kroz 4x. E sad, neki uzmeju ovdje i smjenu. Pa kažu 4x jednako je t. 4x jednako je t. Ne morate uzimati smjenu. Ne morate. Bitno je da se izračuna do kraja i da je rezultat tačan. Pa prema tome, 4 je 4 puta rješenje ovakvog limesa je 1. Sve zajedno, 4 puta 1, to je 4. I ovdje bi bilo kraj ovakvog primjera. Idemo još jedan simpatičan primjer. Naprimjer, stavit ćemo limes x teži 0. Ovdje ćemo staviti sinus 3x, a ovdje ćemo staviti sinus koliko želite. Evo, 7x, nije bitno. I sad obratite pažnju. Što se tiče sinusa 3x, njemu bi strašno odgovaralo da ispod razlomačke crte bude 3x. Postavit ćemo puta 3x, jel? 3x ispod razlomačke crte, stavit ćemo iznad razlomačke crte 3x. Što se tiče ovog ovdje sinusa 7x, njemu bi strašno odgovaralo da iznad razlomačke crte imamo 7x, stavit ćemo 7x, ali ćemo toliko da stavimo i dole. Idemo sad malo da ovo prekomponujemo, pa bi to izgledalo ovako. Limes x teži 0. Evo, ako ćemo staviti sinus 3x, ovdje 3x, imamo još gore 7x, ovdje ćemo staviti puta sinus 7x. Što imamo još gore? Imamo 3x. Imamo još dole 3x, imamo sinus, imamo još 7x. Evo ga, sad je sve prekomponovano.
I obratite pažnju, prema pravilu limesa mi možemo da pišemo da je ovaj kompletan limes, limes od jednog dijela puta limes od drugog dijela i puta limes od trećeg dijela. Drugim riječima, sve ovo zajedno je limes x teži 0, imat ću ovako sinus 3x kroz 3x puta limes x teži 0. Gore imamo 7x, dole imamo sinus 7x. I imamo još ovo. E sad, ovo je 1, ovo je 1. Ovdje ćemo jednostavno da pokratimo xx. Postaje 3 sedmine. Znači u našem primjeru to je 1 puta 1 puta 3 sedmine. Sve zajedno to je 3 sedmine. Za sad toliko, u sljedećem videu nastavit ćemo priču o limesima sa trigonometrijskim funkcijama.